U obilježavanje Dana planeta Zemlje prigodnim programom na Trgu Ante Starčevića uključio se i grad Osijek. Ove godine obilježavanje ovog značajnog ekološkog datuma dio je projekta prekogranične suradnje Hrvatske i Srbije pod nazivom Stvaranje društva bez otpada. Nositelj projekta je gradsko poduzeće Unikom, pa je cilj osim zabave naravno bila i edukacija, i to onih najmlađih. No nije manjkalo ni zabave, pa su se učenici brojnih osječkih osnovnih škola okušali u popularnoj triciklijadi. U trci skupljanja otpada u najprepoznatljivije Unikomovo nemotorno vozilo, a birala se i najoriginalnija eko poruka. Dodajmo i kako će u sklopu projekta Stvaranje društva bez otpada do ljeta u Osijeku osvanuti mini eko otoci, a građani će uskoro umjesto dosadašnjih vrećica za prikupljanje plastičnog otpada dobiti žute kante. Pojedinci, udruge, tvrtke, osnovno i srednjoškolci, umirovljenici, vatrogasci. Svi su zajedničkim snagama čistili Beli Manastir u sklopu akcije Zelena čistka, koja je po treći put održana u jedinom baranjskom gradu. U akciji su očišćene brojne površine na čitavom području grada, a pritom je prikupljeno 1500 prostornih metara otpada. Jedna od većih akcija odrađena je na ulazu u Beli Manastir iz pravca Petlovca, gdje je očišćena parcela na kojoj je bilo veliko divlje odlagalište građevinskog otpada. Osim čišćenja, čistka ove godine, zahvaljujući umirovljenicima, dobila je novu dimenziju. U dvorištu osnovne škole Franje Tuđmana zasađene su i sadnice drveća. Nakon uspješne suradnje i realizacije edukacijsko-didaktičkog projekta Umjetnosti zemlja, budući gradovi prijatelji Vičenca i Osijek nastavljaju suradnju na novom europskom projektu pod nazivom Mladi za zemlju. Aktivnosti projekta usmjerene su na 7. milenijske razvojne ciljeve iz milenijske deklaracije UN-a i odnose se na osiguravanje održivog razvoja kao neformalne edukacije mladih, nastavnika, učitelja, profesora, odgajatelja te predstavnika civilnog društva. Cilj projekta je u svakoj partnerskoj zemlji osposobiti minimalno 36 edukatora za implementaciju novih modela neformalne edukacije. Projekt traje 36 mjeseci i provodit će se do travnja 2016. A ukupna mu je vrijednost približno 1.100.000 eura. Na Umjetničkoj akademiji u Osijeku održan je umjetničko-znanstveni skup Julije Knifer. Moderatorica skupa Karmela Puljez zaključila je kako je ovo jedno od ključnih zbivanja tijekom cijele Kniferove godine zbog uglednih sudionika, stručnjaka i poznavatelja Kniferova rada i suvremene umjetnosti uopće, a koji dolaze s mnogih hrvatskih sveučilišta, ali i iz Beograda. Najavljeno je i objavljivanje tematske književne revije posvećene Kniferu, te i ekoinstalacija Labirint studentice Ljerke Bubalo oko akademije, te pješački prijelazi u blizini akademije koji će biti u obliku meandra. Za kraj programa na Umjetničkoj akademiji otvorena je i studentska izložba koja pokazuje kako Knifer i dalje ima velik umjetnički utjecaj. Za sjajno otvaranje 6. svjetskog gimnastičkog kupa u Osijeku pobrinuli su se između ostalih domaći reprezentativci Robert Seligman i Tomislav Marković, koji su izborili 2 od ukupno 5 hrvatskih finala prvog kvalifikacijskog dana Grand Prix Žito Challenger kupa. Na konju s hvataljkama Seligman je u finale ušao kao drugi, odmah do našeg reprezentativca iz Čakovca Filipa Udea. Na parteru Marković je unatoč slomljenom nožnom palcu zaslužio 4. najbolju kvalifikacijsku ocjenu. U finale partera kao 7. se plasirao i Ude. 5. hrvatsko finale izborila je u preskoku mlada Ana Đerek, koja je u kvalifikacijama bila 6. Svi ovi hrvatski finalisti na borilišta gradskog vrta izaći će u subotu od 15 sati. Subota će u unutrašnjosti biti umjereno do pretežno oblačno uz povremena sunčana razdoblja te kišu i pljuskove koji se uglavnom očekuju u drugom dijelu dana. Puhaće slab vjetar istočnih smjerova, na istoku Slavonije povremeno umjeren jugoistočnjak. U jutarnjim će satima mjeriti se od 7 do 13 stupnjeva, a danju će temperature biti od 15 do 22 Celzijeva.